U općini centar aktivno rade na poboljšanju vodosnabdjevanja Nahoreva. Predviđeno je da se na izvorištu Bijele stijene izgradi novi vodovod. U zaseoku Nahorevska brda više od 120 domaćinstava nema vodu. Pitka se uglavnom dovlači cisternama, a mještani sakupljaju kišnicu. 3 kilometra dalje od Nahorevskih brda mještani imaju vode i za pranje čilima. Vodovod sa izvorišta Bijele stijene su, kažu, sami izgradili, a radovi su trajali punih 7 godina. Sada ovo naselje ima dvostruko više stanovnika. Općinsko vijeće centar na posljednjoj sjednici donijelo je odluku da se voda ipak dovede sa izvorišta Bijele stijene. Uvjet, dakle, do sada nije bilo saglasnosti među građanima oko trase, oko izvora, nisu se mogli riješiti niz imovinsko-pravnih odnosa, tako da je bilo jako važno da zajedno sa njima riješimo sve te stvari kako bismo stvorili pretpostavke za otpočanje radova. Zato vam kažem da smo jako blizu konačnog rješenja, uz punu saglasnost građana još nekoliko poteškoća rješimo u hodu. I ono što je najvažnije, da što prije otpočnu radovi kako bi ti građani napokon dobili vodu.